Lijep pozdrav svim članovima simpatizerima Laburističke stranke i svim dobronamjernim ljudima koji poprate i ovaj video. Posljednjih nekoliko obraćanja imala sam vezano za konstituirajuću sjednicu općinskog vijeća, za pregovore, o tome kako to sve skupa ide. I nekako ispada da je u drugi plan bačeno sve ono što nas svakodnevno obasipa kad dođemo u Veliku Kladušu, a to se svakako tiče one zgrade općine i organa uprave. Zašto to kažem ovako i na ovaj način? Pa unatrag nekoliko dana, kako zbog ovih sjednica općinskog vijeća trebam više boraviti, budem i u toj zgradi, iako na nju imam ručna sjećanja, obzirom na sva događanja koja smo imali u proteklom periodu, naročito kad se uzme u obzir 18.6.2020. kada je protuzakonito i protuustavno općinski načelnik maknut iz zgrade općine, zadržan u pritvoru, da bi jedinstveni kandidat za načelnika općine svih probošnjačkih stranaka dobio prostor u kojem bi mogao sebe predstaviti i, kao što je to rekao prvi u Bošnjaka, najavljujući kako vodi u općini Velika Kladuša, on je namjeravao da će taj, između ostalog, i SDA-ov kandidat pobijediti. Može se reći da se sad u ovom videu i ponavljam, ali želim govoriti o nečem i razumjet će me svi oni koji su redovno pratili moje video uretke. Naime, o čemu se radi? Svi smo vidjeli da su određene stvari, počev od one zgrade CEP 2, koji smo nazvali 2017. godine naš prvi korak, obzirom da je to projekat koji je započet 2009. ali nikako nije mogao doći do tog da se implementira. Veliku i ključnu ulogu u tom projektu igra Ministarstvo za izbjegla i raseljena lica, o kojem ćemo govoriti i u nekim mojim narednim videima, ali uglavnom taj projekat je čekao da dođe novi načelnik općine Velika Kladuša. Naravno, oni nisu zamišljali da će to biti Fikret Abdić, nego njihov jedinstveni kandidat. Pored tog projekta, te zgrade CEP 2, koja se sada radi, tu je i projekat uređenja općinske vijećnice i ta informatizacija u kojoj bismo trebali imati e-građani, e-upravu, o kojoj je pričao Jasmin Hušić u svojoj kampanji, ali on ovoliko nije uradio ništa da bismo mi imali ni e-upravu i ništa, ali je znao da mi jesmo. I znao je da treba doći implementacija tog projekta. Znao je da to ne može spriječiti, ali bi on se rado okitio tim našim perjem. Znači, taj projekat isto tako je obznanjen nakon što, evo, prošli su ovi rezultati. Drugi projekat ili sporazum, vidjeli ste, sa Ministarstvom za izbjegla i raseljena lica o adaptaciji objekata od onog proteklog rata i rješavanjem stambenog pitanja, to je jedna posebna tema o kojoj ćemo pričati, ali isto tako desila se tek nakon što je prevagnulo, sve to trebalo biti puno ranije, sve smo mi to pisali da to bude, ali to se, evo, nije moglo dogoditi dok napokon se vidjelo da su rezultati za načelnika implementirani. Objavila sam jedan članak vezano za novac koji je trebao pripasti Velikoj Kladuši, a otišao u Bužim. Bilo je tu raznih komentara, ali to je istina. Čujem da je i u federalnom parlamentu, čak i zastupnici Sunsko-sanskog kantona su to prokomentirali. Međutim, oni znaju da nisu bili u programu Direkcije za ceste. To je bilo planirano da bude općina Velika Kladuša. Naravno, ja sam se i čudila tome da ćemo mi napokon ući u taj plan. Međutim, oni koji su nas stavili uz naš zahtjev, jer mi smo morali sve pripremiti da budemo u tom planu, oni su računali da će biti drugi načelnik, pa bi onda ta svita sa članom predsjedništva iz reda bošnjačkog, ovim drugim članom, Džaferovićem, pa ministrima, počev od ovih zastupnika na višem nivou, pa ministrima u federalnoj vladi, pa premijera i tako dalje, oni su svi trebali biti u općini Velika Kladuša, da je pobjedio taj jedinstveni njihov kandidat. Nakon što je to sve, ima tih primjera još, o njima ću svakako govoriti, ali ono što je svježe i što sam jučer dok sam bila u organu uprave vidjela, da je budžetska inspekcija kantonalna došla, pozvana je negdje 5.1.
brže bolje su oni došli u organ uprave da kontroliraju odluku o privremenom financiranju i ostalo, da se vidi šta je radilo se, jer mora to Mustafa Ružnić da kontrolira. I ta sva ekipa koja i dalje gradi slučaj. Znači, ovaj predmet što je bio 18.6. i sva ta papazijanija koja nam se je dogodila, to nije završeno. To ni zbliza nije završeno. Ti ljudi nastavljaju dalje. Taj jedinstveni kandidat za načelnik, on i dalje nastavlja da krši kodeks o državnim službenicima, da radi protiv općinskog načelnika, da radi protiv velike kladuše i tako, ali on misli da će to tako nastaviti raditi kao što je radio u prošlom mandatu. Za ovo vrijeme dok općinskog načelnika nije bilo, u toj zgradi općine, taj organ uprave, ljudi su sebi formirali tabore. To su oni koji rade za tužilaštvo, koji su susretljivi, koji misle da mogu s takvim štosevima jer on, da zadrže neku svoju poziciju. I imaju oni koji sada i glume načelnika, da se razumijemo, koji misle da mogu donositi odluke, da se mogu tako ponašati u ovom vremenu, ovih 8 mjeseci, dok nije bilo općinskog načelnika, dok nije bilo mene. Evo vidimo i da se i šef službe za prostorno uređenje i građenje vratio na svoje radno mjesto. I onda, pored anonimne prijave za budžetsku inspekciju i šefice službe za financije, koja je tu glavni izvor informacija, vidjet ćemo dokle će biti, tu dobivamo i mišljenje kantonalnog ministarstva za prostorno uređenje i građenje, ni manje ni više, o prostornom planu općine Velika Kladuša, ali je ovdje bitan njihov zaključak u tom mišljenju, u kojem ministar Adnan Alagić kaže, naime, ovako teško stanje u kojem se našla služba nadležna za urbanizam, prostorno uređenje i građenje općine Velika Kladuša i pravna nesigurnost u kojem se nalaze građani općine Velika Kladuša, dovelo je samo rukovodstvo općine i službe za prostorno uređenje i građenje, te općinski urbanistički građevinski inspektor. To reče čovjek, ničim izazvan, po direktivi napisan. Ja mu ovom prilikom želim poručiti da vodi računa o prostornom planu Unsko-sanskog kantona, da malo tome se više posveti, a ne općini Velika Kladuša. A zašto je ovo došlo sada? Mene više ljudi zaustavljalo ovih dana kad god dođem u općinu. Ima problem za sijalice, ima problem javne rasvjete, ima problem puteva, ima problem građevinskih dozvola, urbanističkih dozvola i to ništa se kao ne izdaje, sve stoji i kažu problem je u kabinetu. Ovim putem želim obavijestiti građane općine Velika Kladuša da osnovni problem u neizdavanju urbanističkih i građevinskih dozvola je u ljudima koji rade u organu uprave i državnim službenicima, koji neće da rade svoj posao i koji ne znaju, koji, ponavljam, ne znaju raditi svoj posao. To im je protekli period, su bili nagrađivani. Ljudi su nagrađivani da špioniraju općinskog načelnika. Oni su bili nagrađeni da pripremaju ovaj predmet za tužilaštvo. I misle da će nastavkom ovakvog rada sebi osigurati neku bolju poziciju. A u biti rade i štete i općini Velika Kladuša i građanima, a naravno i općinskom načelniku. Svi ste svjedoci da je bilo u najavi da će se ići na smjenu općinskog načelnika, jer kao on dobro ne radi posao. I sad, službenici u organu uprave čine sve da ne rade svoj posao, kako bi doveli u pitanje općinskog načelnika. Zamislite vi, kakav to mora biti bezobrazluk? Kakva to mora biti povreda službene dužnosti? Evo, ja ih pozivam, nek sami preispitaju svoj rad u proteklom periodu, nek preispitaju svoju ulogu u pripremanju krivične prijave, između ostalog, i protiv rukovodstva Laburističke stranke, i neka se isprave na vrijeme, da ih ne bi ispravljala disciplinska komisija i da ih ne bi prizivali na odgovornost Agencija za državnu službu. Jer ovo što je u nastavku, i oni kojima je cilj
da se održe na vlasti, a svi znamo da je kriza vlasti na Unsko-sanskom kantonu, ne želim se baviti njima, ali bi njima poručila da je krajnje vrijeme da počnu mesti ispred svojih vrata, a da nas u Velikoj Kladuši ostave na miru. Do mog sljedećeg videa, ja vas pozdravljam, hoću da detektirate to sam tijela, otkud idu problemi. O njima ću govoriti i pisati sve više i više u narednom periodu kako biste bili pravovaljano informirani. Do tada, lijep pozdrav!